Evo me, napokon sam stigao. Došao sam u začaran dvorac, jer tražim začaranog violinistu. Prije 100 godina, zločesta vještica čula je violinistu kako svira na violini. Njegova glazba činila je ljude sretnima i zadovoljnima. Ali zločesta vještica nije željela da ljudi budu sretni i zadovoljni. A koji je to posao? Želio bi postati glazbenik. Želio bi svirati s najboljim violinistom na svijetu, sa slavnim Sebastianom. A gdje je on? On je u čarobnom dvorcu. Začaran i skamenjen poput stijene. I za mene? Joj, ali i za mene dvorac ona zločeste vještica, ja se bojim. Djecme, hvala vam što ste mi pomogli pronaći violinistu. Trebate izgovoriti čarobne riječi koje će ga oživjeti i otjerati vrađbinu koja je prije 100 godina od njega načinila stijenu. U čarobnu knjigu poklonio mi je čarobnjak Oziris iz grada Karakasa kada sam njegovom sinu spasio život. Da, ja! Nećemo ni ovo. Piš! Ti si poljski miš. Pred tobom je livada i planinsko selo. Juuu! Probudio se? Super! Ako ne možeš govoriti, možda si zaboravio svirati. A hajde reci, seka. Stric, pa nama treba puno proba. Nisam svirao već 100 godina. Pa svirat ćemo! Ja! Pa ti ne znaš svirati! Stani! Prekini! A tko će mene naučiti svirati? Ja! To je gudalo! To je budalo. Ne mogu se sjetiti. Evo, tu mi je na vrh jezika. To je žabica. A sada kako se drži violina? Pa gdje mi je violina? A sad idemo prvi ton. Prvi ton? Stani! Ko to svira? Ko se usudio probuditi moj bijes? I tako, djeco moja, vježbao je klaun svako do podne i poslije podne. Dok klaun vježba. Da vidim što ste vi naučili. Bravo! Tako ste lijepo sve to naučili da ste zaslužili da vam odsviramo pravi koncert. A moj marljivi klaun je zaslužio svoj prvi nastup. Nisam. Nikad više neće svirati violinu. Hoću svirati. Dobra. Stijena ćeš biti ti. Vjetrovi cijeloga svijeta. Što se to događa? Prekini! Dobar dan, učeniče moj. Dobar dan, profesore, dobar dan. Jesam li bio dobar, profesore? Bio si odličan! I od danas više nisi klaun i možeš me opet zvati Sebastian. Hvala. Hvala ti, Sebastiane, što si me naučio svirati. Ako želite postati glazbenici, učite, vježbajte i budite marljivi svaki dan, pa će vas vaše violine, gitare i glasoviri s lakoćom vinuti u carstvo glazbe.